Uvažena ministrice i dragi gosti, dame i gospodo, dobar vam dan i dobrodošli na promociju nacionalnog sustava kvalitete u posljednjih rezultata i u otvaranju novih izvoznih tržišta i u rješavanju zdravstvenih stavnica i u dobivenim oznakama izvornosti, oznakama zemljopisnog podrijetla i mnogi drugi, doista rezultat njihovog iznimnog angažmana, a ono sad ću malo biti neformalna, što meni budu i smiješno je, kad oni službeni govor počnu, sa iznimna nam je čast i zadovoljstvo što je s nama danas ovdje ministrica poljoprivrede, pa ja sam znala svaki dan, a prilično često i noć. Također, željela bih reći da u moru oznaka kvalitete da je potrebno očito na još precizniji način, bez obzira što su većina njih i opravdane i dobrodošle, da je potrebno pojasniti potrošačima što koja od njih znači. Ministarstvo poljoprivrede, Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu, osim što u suradnji s proizvođačima i udruženjima, naporno radi na prepoznavanju oznaka podrijetla na europskoj razini i oznaka izvornosti, ima razvijene oznake jaja s hrvatskih hrani, mesa s hrvatskih hrani i mlijeka s hrvatskih hrani.